Neka te blagoslovi Gospodin i neka te čuva. Neka te Gospodin licem svojim obasja, milostiv ti bude. Neka pogled svoj Gospodin svrati na te i mir ti donese. Draga braćo i sestre, crkva danas pred nas stavlja kao uzore ovo dvoje ljudi, roditelje blažene djevice Marije, svetoga Joakima i svetu Anu. Ono što o njihovim životima znamo, znamo iz tradicije crkve. Ono što nam je kršćanstvo do današnjega dana predalo. I kaže se tu da je ovaj sveti par u svojoj starosti dobio blaženu djevicu Mariju. Ovo dvoje ljudi zapravo je dvoje staraca. I danas pred nama stoje dvoje starih ljudi koji nas zapravo trebaju učiti životu. Mi živimo u kulturi i društvu gdje se vrlo često nameću teze da nam stari ne trebaju, da su oni već potrošena roba, da je možda lakše bez njih, da oni nas, mlade, osviještene, svemu naučene ljude više nemaju čemu učiti. Međutim, mi ćemo ipak zaviriti u njihove živote i otkriti toliko bogatstvo koje nam nude stari ljudi, a na osobit način ovo dvoje ljudi. Kaže tradicija da ovo dvoje ljudi nisu mogli imati djecu. U židovstvu, kada jedan par, a to tako često susrećemo u Bibliji, ne može imati djece, to je za židove bila velika sramota. Vjerojatno su tu sramotu u svome društvu i u svojoj kulturi osjećali Joakim i Ana. Međutim, oni nisu odustali od svoje privrženosti Bogu. Oni nisu odustali od svoga zajedništva s Bogom. Nažalost, nama se to danas zbog srama jako često događa. Mi zbog srama i zbog nekih novih nametnutih vrijednosti, iskrivljenih vrijednosti, često se sramimo biti kršćani. Često se sramimo govoriti o Bogu i često se sramimo do kraja ostati njemu vjerni. Od onih malih, jednostavnih stvari, od onih malih sitnica, da nas je možda sramota u našem društvu napraviti znak križa, prekrstiti se ili u našem društvu govoriti o Bogu, jer možda to više nije in, nije moderno. Više o tome ljudi ne pričaju. Držat će nas možda za neke zaostale ljude, pa se tako često sramimo svoga odnosa s Bogom. Ovo dvoje svetih ljudi, bez obzira na kulturu i društvo, koje su im nametali različite vrijednosti, koje su im nametali različite sramote, oni su ipak ostali vjerni Bogu i potpunom pouzdanju u njega. Potpunom pouzdanju u njegovu providnost i njegovu dobrotu. Nadalje, kaže nam tradicija da je ovo dvoje ljudi bilo već poodmakle dobi. Već su bili stari. I kada proživljavamo svoj život i kada u životu za jednu stvar toliko molimo Gospodina, ili kada se za nešto toliko u životu trudimo, a ono nikako ne ide, nikako se ne vide plodovi, koliko su naši životi zarobljeni težnjama da nešto postignemo odmah i sada, koliki su naši životi zapravo na određeni način izranjeni, na određeni način postali tako tegobni, jer nismo dobili neke naše želje, nismo dobili odgovore na naše molbe,
nismo dobili život onakav kakav smo htjeli. I u takvoj situaciji nerijetko naši životi izgledaju kao nešto što je beznačajno, kao nešto što propada, kao nešto u čemu ne možemo vidjeti potpuni smisao i kao nešto što će zapravo istrunuti i u potpunosti nestati. Možda se Joakimu i Jani to isto činilo u njihovom životu. Nakon toliko neuspjeha, nakon toliko traženja, možda je izgledao njihov život poput zrna pšenice koje umjesto da daje plod, ono počinje trunuti. Međutim, Bog upravo tako čini. Tako čini svoja djela i tako se proslavlja. U onim trenucima kada nam život izgleda da propada. U onim trenucima kada izgleda da je naš život samo jedna hrpa neuspjeha. U onim trenucima kada nam život izgleda samo jedna hrpa besmisla. Kada nam život izgleda poput zrnca pšenice koji trune. Ali upravo tada, kada zrno pšenice počne trunuti, tada Bog u njega šalje svoju životnu klicu i ono donosi rod. Zato, braćo i sestre, ne bojmo se tih trenutaka i ne bojmo se u životu naših neuspjeha. Jer će i Bog u našem životu stvoriti i dati novu klicu. I naši životi rodit će plod, možda ne onakav kakav smo htjeli, nego puno ljepši. Blaženi Joakim i Ana htjeli su možda jedno uobičajeno dijete kakvi su bile na tisuće u drugih bračnih parova. A Bog ih je obdario nečim posebnim. Obdario ih je prelijepim nazaretskim cvijetom. Umjesto da su dobili svoju kćije, Bog im je dao i nebesku majku. Što više, ne samo njima, nego cijelom čovječanstvu. I tako Bog čini. Umjesto da daruje nešto samo nama, kada mu dopustimo da čini svoja djela, tada on po nama daruje nešto i za cijeli svijet. Daruje nešto i za čitavo čovječanstvo. Ovo dvoje ljudi, kako nam opet svjedoči tradicija, bili su jako stari. Starost je vrijeme kada ljudi uviđaju da više ne mogu ništa svojim silama, da im snaga kopni, da više ne mogu ono što su nekada mogli. I to je opet jedna prelijepa škola za nas kršćane. Prelijepa škola kojoj nas želi naučiti ovo dvoje ljudi. Škola koja nam kaže da ne možemo sve svojim silama. Da naše snage nisu dovoljne. Da naše snage, iako nekada izgledamo tako moćni na vrhuncu snage, na vrhuncu uspjeha, kada izgleda da vladamo svime, to brzo prođe, a jedino što ostaje je Bog. Zato neka nas i ovo dvoje ljudi nauči u potpunosti se i uvijek iznova oslanjati na Boga. Jer kad tad naše slabe i bijedne sile, one će okopnuti, one će nestati. I ono što nam je u tim trenucima potrebno i što nam je uvijek potrebno jest jedino i samo Bog. I na koncu, stari ljudi, osobito bake i djedovi, a ovo dvoje ljudi su baka i djed našem spasitelju Isusu Kristu. Bake i djedovi uvijek negdje nešto sakriju sa strane za svoje unuke. I uvijek nas na taj način iznenade. Bila to čokolada, nešto slatko, neko voće, bio to novac. Oni uvijek na jedan poseban i nježan način znaju obradovati svoju unučad. E to isto, braćo i sestre, čine i ovo dvoje ljudi. Žele nas nečim obradovati. Možda još to ne znamo. Ali su oni koji nas uvijek zagovaraju, uvijek nas brane. Ono kao kad su nas bake i djedove branili
u trenucima kad su nas mama i tata napadali. Baka i djed su uvijek na našoj strani. I ovo dvoje, pa usudimo se i mi biti na njihovoj strani, na strani dobra i na strani vječnosti.